Uh, pitanje, onaj tko je donio odluku o ukidanju B ekipa u drugoj ligi, da li je to najgora odluka ikad? Uništio je talente u klubovima koji su uh, prije mogli igrati drugu ligu, razvijati se pa malo i u prvu, prvu ekipu, jel? Ti ja se oko toga kategorički ne slažem. Dakle, nisam siguran. Ti ja ćemo razgovarati o tome. Nisam siguran. Ima nešto, mislim da ćemo se složiti. Ajde reci inter ja, interes gubi od Bolonje. Čisto ja da mi je o Juventus malo prije. Ja sam bio strogo protiv toga. O kupu? Meni je to bila užasna odluka. Što se već igra? Di ja prihvaćam samo jednu stvar. Da igračima koristi kupu. kad odu van sistema na koji su nalazi. Neozbiljni su dečki. A pardon, pardon, pardon. Ajde, ajde, samo. A... Sva ta priča o drugoj ligi eh, jedinstvenoj trećoj, ja mislim to jako promašeno. Mm, tu se mi nismo Ti, Ja tako. se nismo slagali oko jedinstvene treće lige, ali ja nisam bio protiv, ja nisam bio za ukidanje B. Jasne. Ne, za to nije niko. Da. Niko nije, ali ti si pričao nešto kako sad će klubovi i poput Gorice, a i ovi niži imat veći, veću dostupnost tih talenata je istina. Ima će, ali znaš kad? Za dvije godine neće Gorica sad se dočepat recimo Roka Brajkovića nego će ga dobiti za dvije godine kad ti više ne treba. A ti si pršira, kalika, uh, špikića dobio nakon što su oni odradili taj prelazak u seniorski nogomet kroz B ekipu koja je maksimalno kontrolirani uvjeti što nije dobro uvijek za razvoj igrača. Špikić se recimo razvio za prvoligaško igrača u Gorici, ne u Hajduku. Da, da u Hajduku je odradio neke sve njih, odnosno debelo većinu njih treba stvarno izbaciti iz konfort pa zone. je više manje okay, e, ali Špiki ćemo reći jer je napravio transfer i sve to. Da. Sve njih u stvari treba izbaciti iz, iz zone i to je istina, ali te dvije godine konfort zone koje imaju od 18. do 20. ja mislim da to ne zamijenju. To je onaj, kako se to kaže, efekt lokomotive. Jer lokomotivu sad ne, ne tišti hoće li ispasti iz lige, neće ispasti iz lige. I onda možeš staviti 7, 8, 12 igrača, boli te briga, nek se svi razvijaju. E to si mogao u BMO Moga mogao si staviti 8, 9, 10 igrača, jednog ili dva starijog da ih malo babysitaju, imao si sve. Zašto je to tako krenilo, mislim svi znamo zašto o, o tome stvarno nema ja smisla. Da, je li najgora odluka? Mislim da je to samo ono, kad bi išao kopati, ima tu odluka. No ali... pa, je si poznat po glupim odlukama, ne. to je... Ali, ali ovo je jedna oko koje stvarno si mogao ono, ozbiljno razgovarati, da nema nikakvog smisla. Ja to slobodno mogu nazvati kampanjom. Ja pripremam sam neki tekst prije par mjeseci, pa sam odustao od njega. Uh, vadio sam s tekstove koji su išli tipa u sportskim novostima urednički komentari po velikim hrvatskim medijima intervjui koji su išli na tu temu to je bila kampanja protiv toga jer kao svi će od toga ima koristi uh, onda je bilo kao u drugoj ligi nije, nije uh, ujednačen nije ujednačeni uvjeti neregularna je jer tipa da, znao je Dinamo doć, dok je Gorica igrala drugu ligu, ja sjećam te utakmice, Dinamo dođe i, I spusti, spusti hrpu jer je u, pa, bila reprezentativna pauza, nešto želi da, da igrači imaju. Ali ili, to kad se vraćaju, drugi... ili kad se vraćaju iz uh, Ozljede, ali to se i napravilo. Onaj to... koji je nastupio za tri utakmice za prvu ekipu. A da je stariji... Meni ni to nije bio dobar... Ali da je stariji od 20 i nešto godina, onda ali ne može da. više igrati. Mogu da se taj problem drugačije da. Je više, da. da. Meni je to, kažem, u onom momentu si vidio da je to manje više orkestrirana kampanja i sad... Kad podvučeš sve benefite, mislim. Da, mislim, oni i dalje, dobro, neko na chatu, Manuel Rui Costa, kaže da mogu igrati drugu nogometnu ligu, treći rang, ali to klubovima nije zanimljivo. I oni sad mogu imati dvojne uh, registracije, ali nije isto igrat na dvojnoj registraciji, igrat u svom klubu, trenirati u svom klubu, trenirati s prvom ekipom, igrati za drugu, to je drastično drugačije.